Dobar dan svima, gledate Školski sat, a ako niste znali, vaš voditelj je često na biciklu i danas sam također, kao što i vidite, došao voditi emisiju na biciklu. Dobro, ne baš kad je jako hladno ili pada kiša, ali to sam danas učinio s posebnim zadovoljstvom jer je naša tema takva da sam čak s biciklom mogao doći pred kamere. Razgovarat ćemo o dva kotača i svemu vezanom uz prometna pravila i biciklima, no to naravno nije sve u današnjoj emisiji. Pogledat ćemo jedan dokumentarac iz serijala Izazovi i također podsjetiti vas na dva natječaja koja su raspisana upravo za vas. A sada, prije razgovora o biciklima, evo nešto za vas. Da, ja ne znam kako su se ovi kotači zavrtili. Dobro, vjerojatno je to neka posebna tehnika u studiju. Uglavnom da predstavim naše goste. Oni nam dolaze iz osnovne škole Sesvetska Sopnica. S nama je Gordana Ivšinović, koja je voditeljica razredne nastave. Učiteljica razredne nastave. I voditeljica prometne grupe. E, vidite, to mi se dvoje pomiješalo. I Dora i Kristijan, koji su učenici. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Evo, prvo pitanje za vas. Jeste li vi biciklom danas došli u studio Hrvatske televizije? Ne. A zašto niste došli biciklom? Pa zato što smo imali evo puno tereta ovdje i stvari koje smo morali donijeti, pa baš ne bi bilo sigurno doći sa tim svim stvarima na biciklu. Pa smo ipak trebali doći automobilom. Dobro, ajde, oprostit ćemo ovaj put. Imali ste puno opreme. Kristijane, ti si se nedavno vratio s nekog natjecanja. O kojem je natjecanju riječ? Evropsko natjecanje u Poljskoj, u grad Bohni. A kako je to evropsko natjecanje? U čemu? U sigurno u prometu. Dobro, i kako si dospio na to natjecanje? Pa prvo smo trebali proći školsko natjecanje, gradske četvrti Sesvete, županijsko, pa državno, pa tek onda evropsko. Pa koliko je to sve skupa trajalo? Od početka do kraja? Pa skoro godinu dana. Skoro godinu dana. I koliko vas je išlo na to natjecanje? Jesi sam bio tamo? Ja jesam. Dobro, i koju si nagradu osvojio? Pa bicikl sam bio osvojio na državnom, a na evropskom sam dobio puno poklona od različitih država. Dobro, a do Poljske niste išli biciklom? Kako ste išli biciklom do Poljske? Avionom. Avionom, ja sam mislio da ste biciklom. Dora, ti si bila prošle godine na natjecanju. Da, predstavljala sam Hrvatsku na evropskom natjecanju u Francuskoj. Bili smo 13. U ekipi su sa mnom bili Ida, Marko i Josip. Dobro, a kako ste išli do Francuske? Isto avionom, odnosno zrakoplovom? Da. A ne biciklom? Nismo. Pa niko ovdje ne ide, ni u Poljsku, ni u Francusku, ni do HRT-a. Gledajte, prsti su mi od bicikla. Se vama to zna kada dogodite od bicikla? Sad dok sam ga premještao, ostali su mi crni prsti. Imate vi neki savjet za to možda? Operati ispod vode. Ozbiljno? E, pa dobro, to ćemo onda napraviti. Koja su znanja i vještine potrebni za ova natjecanja gdje su Kristijan i Dora bili? Pa potrebna su teorijska znanja, znači učenici trebaju savladati prometna pravila i propise. Imaju jedan HAKOM priručnik, znači kojim služi, iz kojega uče. Dobro. U početku im je dosta teško. Je li to ovaj? To je ovaj priručnik, tako je. U početku im je dosta teško zato što učenici moraju savladati sve prometne znakove, moraju znati objašnjenje tih prometnih znakova. Znači, krećemo od osnovnih pojmova pa do snalaženja na raskrižima, znači koja su dosta teška. Moraju znati prometne znakovi. Evo, gledamo sada fotografije sa poligona s državnog natjecanja. Znači, osim teorije, moraju učenici savladati i elemente na poligonu, znači poligonu spretnosti. Neki elementi su malo lakši, neki su malo teži, ali upornim radom uspijemo to savladati. Znači, to nije sad dva vježbe, nego nekoliko puta tjedno po 3-4 sata. I onda nakon svega mogu dobiti ovakvu knjižicu. Kakva je to knjižica? Pa nakon obuke koju prođu, znači dobe potvrdu da mogu samostalno upravljati biciklom, odnosno to je njihova prva vozačka dozvola. E, dragi moji biciklisti, zašto ste se vi počeli baviti biciklizmom? Hoćemo prvo Doru pitati, dame imaju prednost. Pa na prijedlog profesorice, one su mi to predložili, a prvo baš nisam bila zainteresirana za to, pa mi je prvo bilo teško, ali s vremenom sam to zavolila
i došla do ovih rezultata. Dobro. Kristijane, tvoja životna priča? Ja sam čuo kako je Dora išla u Francusku i onda sam i ja mislio da i ja mogu ići tak nek. Ali ti si završio u Poljskoj na kraju. Pa jesam. Da. Recite mi, idete li, koliko ste često na biciklu, koliko se često vozite? Idete li u školu biciklom, posjećujete li prijatelje biciklom? Ja ponekad idem u školu s biciklom. Dobro. Ti, Dora? Pa ja ne idem na školu vrlo blizu, ali se često vozim s prijateljima. A gdje se vozite najčešće? Oko škole i po kvartu. Aha, a neke duže udaljenosti ne? Ali vi preporučujete svojim učenicima da dolaze u školu biciklom. I imate li osigurano za njih da im neko ne ukrade bicikl ako ga ostave ispred škole? Pa, naša škola je stara 5 godina i predviđeno je, znači imaju mjesto gdje mogu odložiti svoje bicikle. Međutim, mi smo škola koja nije u središtu Zagreba, u nekom velikom kvartu, znači u centru grada, nego smo jedno naselje u blizini Sesveta. Tamo nema velikih prometnica, nego su manje prometnice i manje ceste. Djeci je vrlo blizu škola, tako da evo, nemaju baš praksu dolaziti biciklom u školu, ali neki dolazi, zašto ne. Ali dok nemamo svoju opremu i kada recimo vježbamo pred natjecanje, onda nam čak i djeca posuđuju svoje bicikle da možemo vježbati. Dora i Kristijan, zanima me, vidjeli smo dakle te vježbe koje ste morali proći na poligonu. Hoćete mi malo reći koje su vam od tih vježbi bile najteže, a koje su bile jako jednostavne? Pa najteže su bile uska daska i na europskom natjecanju bila kao neka uzbrdica. A kakva je ta vježba uska daska? Uska daska to je kao ona daska što je dugačka otprilike 2-3 metra i široka oko 15-20 cm. Dobro, i ona je malo povišena od tla, je li? I onda moraš proći s biciklom preko nje. Da. I nisi da, pao? Ne pa. Ja nisam. A jesi nekog vidio da je pao? Jes. I kako to onda izgleda? Pa izgleda kao da, na primjer, napadne se sa rubnika. Da, dobro. Dora, tvoje iskustvo, što je tebi bilo najlakše recimo na tom, na tim vježbama na poligonu? Najlakše je bila osmica. A što je osmica? Ja ti to ne znam. Pa... Je to ono kočenje, kao da moraš zakočiti pa napraviš osmicu iza sebe? Ne. Imamo stupiće koji su poslagani u obliku osmice. Dobre. I onda mi između njih moramo prolaziti, tako. Isto. I jesi srušila koji stupić? Pa jesam na državnom i europskom, ali na ovom prije. Pa kako si na europskom srušila stupića? A mogla se toliko... Dobro. Hoćete nam malo reći koliko su dakle ti zadaci zahtjevni? Što mislite, ovako prosječan vozač bicikla bili mogao ispuniti sve te zadatke? Pa mislim da ne. Elementi su dosta zahtjevni. Evo gledamo sad fotografije. Ovo je baš iz Poljske sa europskog natjecanja. Evo, kad počinjemo vježbati, djeci je dosta teško. Ponekad oni koji nas vide na poligonu, znači djeca iz škole, kažu ma to je vrlo lagano, to bi svatko mogao. Onda im damo bicikle i pokušaju proći taj poligon, te elemente, međutim počinju rušiti stupiće, vrlo brzo odustanu. Stvarno treba puno sati rada i vježbe da bi se svladao taj poligon. Ja evo bi se osvrnula na taj jedan element u Poljskoj, to je jedna prepreka, ta valovita daska koja je bila čak pomalo i opasna jer je bila dosta visoka i djeca kada s te prepreke padala su, znači kada dođu na nju su dosta visoko, počeli su padati, pogotovo djevojčice ovako koje su krhke kao Dora jer za to treba i dosta snage. Pa su poslije stavili dvoje ljudi koji su bili sa strane, znači da djecu pridrže, da ne bi pala skroz dolje na pod. Nisu prepreku poslije maknuli zbog toga što bi svi, evo to je sada se vidi. To je ta valovita daska. Da, to je tako, valovita daska, mi ju inače nemamo, niti na našem državnom natjecanju, evo to je nešto znači, novo. To je ono zadatak neki koji je baš evo, da, za pet. Da. I nisu je poslije maknuli zbog toga što bi svi natjecatelji trebali ponovo proći poligon jer ne bi imali svi jednake uvjete. A jeste vi kad pokušali te vježbe napraviti? Pa neke jesam. Neke jesam. I kako vama ide? Jeste vi vidjeli vašu voditeljicu kako radi te vježbe? Mogu samo reći da su bolji od mene. Bolji su, ali dobro, zato vi sigurno bolje znate prometna pravila od njih. Dobro, u nastavku ćemo dakle pogledati što su oni koji su bili na državnom natjecanju rekli ne samo o praksi, nego o prometnim pravilama i poznavanju propisa koji se tiču biciklista.
Djeca se ne smiju voziti istim stazama kuda hodaju pješaci, a po zebri trebaju gurati bicikle jer su tako sigurni da neće udariti nekoga kada naiđe pješak po zebri. Kada vozim bicikl uvijek nosim kacigu jer je potrebna ako mi se nešto dogodi da padnem s bicikla, da, da se ne udarim u glavu jer ćemo onda imati ozljede i morat ćemo u bolnicu i sa biciklom ne idem u školu jer mi je škola blizu, a i mogu mi ukrasti bicikl. Djeca se smiju samostalno kretati od 14 godina u prometu, a ako nemaju 14 godina i nemaju vozačku, onda se smiju uz pratnju osobe od 16 godina. U našem mjestu Virju fali puno biciklističkih staza i dok se djeca recimo voze cestom ili nešto, već se dogodilo i puno nesreća i mislim da bi stvarno se trebalo obratiti velika pažnja na to. Da, evo, zeleno je bilo na semaforu. Zeleno je i za moje sljedeće pitanje. Možemo razjasniti ovo, dakle, do 14. godine se ne smije uključivati u promet ili postoje neke iznimke prije 14. Postoje iznimke da ako imamo potvrdu o osposobljenju, onda možemo ići samostalno u promet, ili ako idemo u pratnji osobe koja je starija od 16 godina. Dobro, znači ako imate potvrdu, onda se može prije 14. godine. Da. A ako nemate potvrdu, onda tek nakon 14. jel? Da. Mm-hmm. Ili u pratnji osobe starije od 16 godina. Dobro, a kad se može najranije ta potvrda steći? Pa evo, kada se učenici uključe u prometnu grupu, znači evo, u četvrtom razredu učenike uključujemo u prometnu grupu. Mm-hmm. Dobro, hoćeš nam ti još nešto reći glede onoga što smo čuli u prilogu, dakle, glede opreme, što nam je potrebno kada smo na biciklu? Moramo imati kacigu ili ne moramo imati kacigu? Pa moramo, ako padnemo, da ne bi ozlijedili. Uh-huh. Da se ne bi ozlijedili, možemo imati štitnika ako nismo sasvim sigurni na biciklu, ali to na natjecanju nismo nosili. Uh-huh. Moramo imati ispravan bicikl, svjetla i kočnice. Dobro, a što se tiče kacige, je li ta kaciga obvezna? Mogu li nas kazniti ako nemamo kacigu ili pa, jednostavno ovisi o nama? Pa mislim da mogu kazniti. Uh-huh. Je, to je. A znate li vi kolika je kazna za neimanje kacige? Evo, iskreno ne. Ne znam. Zašto ti, Kristjane, ne znaš? No. Sigurno, ko zna kolika je ta kazna, ali u svakom slučaju postoji kazna. Što se tiče bicikla, što moramo sve provjeravati prije nego što sjednemo na bicikla? Pa da li su ispravne kočnice, napuhane gume, uh-huh, i da li radi svjetlo ako idemo u uvjetima smanjene vidljivosti ili po noći. A i prednje i zadnje svjetlo moramo imati. Da. Ali ovo zadnje je crveno, a prednje je žučkasto bijelo. Da. Dobro. Ja bih jako da sam prošao taj pravila. Prometnu grupu može. A zašto ste ovako odjeveni? Zašto imate posebnu odjeću? Pa zato jer smo članovi prometne jedinice. Uh-huh. A recimo na biciklu bi vam dobro došla takva odjeća na biciklu? Pa bi. Zato jer je lako uočljiva. Aha. A zašto je to važno? Danas, na primjer, vozač automobila može prije uočiti. Mm-hmm. Pa na sva ste pitanja naučili odgovore. Ja evo više ne znam što da vas pitam. Očekujem da nešto ne znate. A čekajte, evo sad jedno. A slušanje muzike za vrijeme vožnje na biciklu, to preporučujete? Pa nije. A zašto sad? Ako se već vozikamo i gledamo predivan krajobraz, da možemo slušati muziku? Pa, na primjer, ako nas neki sudionik u prometu želi nekako upozoriti, mi ga ne bi čuli. Uh-huh. I onda bi se moglo nešto dogoditi, nešto loše ili... Znači, kaciga je obvezna, ne smijemo slušati muziku, moramo imati odjeću zbog koje smo uočljivi drugim sudionicima u prometu. Ali sad slijedi pitanje, uključivanje u promet, gdje se smijemo uopće voziti? Smijemo li se voziti po kolniku ili se moramo po posebnoj biciklističkoj stazi? Ako nema biciklističke staze, onda smijemo u kolniku, ali uz desni rub. Uh-huh. Desni rub kolnika i što bliže, i da pazimo na vozila koja voze iza nas i ispred nas. Dobro, a ako ima biciklističke staze? Onda idemo po njoj, uz desni rub gdje su obilježene biciklističke trake. Dobro, a koji bi onda prednost ako imamo vozila ili biciklisti kad postoji biciklistička staza? A biciklist. Biciklist.
Jesu sve točno odgovorili? Pa jes. A hoćete nam nešto nadopuniti? Jesu nam neka prometna pravila možda nešto nismo spomenuli? Ma nije, ovo je najvažnije što djeca moraju znati. Znači sigurnost prije svega. Uh-huh. Sigurnost u prometu, vezano je u slušanje glazbe ili bilo što drugo. Znači moraju biti oprezni. Sjetio sam se još jednog pitanja za Doru. Dora, što moramo napraviti prije nego što skrenemo lijevo ili desno? Pa moramo pogledati iza sebe i dati znak odvraćanja ruke, ovisno u koju stranu skrećemo. A znači kako to ovako dok vozimo, onda lijevom rukom damo? Da, ako skrećemo lijevo. Ali kako onda vozimo? Samo s jednom rukom vozimo? Da. Znači dopušteno je voziti samo s jednom rukom zapravo? Je prije skretanja. Samo prije skretanja? Tako je. A ove ruke to su ko žmigavci onda, jel? Pa da. Prelaženje ceste, kako moramo preći cestu? Ako ima biciklistička staza, biciklistička traka pored pješačkog prelaza, onda smijemo preći na biciklu, mm-hmm. ako je zeleno svjetlo. A ako nema biciklističke trake, onda moramo sići s bicikla i preći kolu. Dobro, ja ova praktična pitanja, sve vas sam pitao praktična pitanja, ne, ali sad ću nova teorijska proći, ali dobro, neću vas ispitivati, nego mi recite koliko ste morali dobro poznavati prometna pravila, koliko ste morali štrebati. Pa ne puno. Ne puno? Ovo sad prvi put čujem. Činom dok ide se negdje, gleda se prometna situacija i nauči se. Dobro, Dora, ali možeš izdvojiti neko pitanje iz prometnih pravila koje je bilo jako teško za zapamtiti ili naučiti? Pa ne znam sad, ali najteža su bila raskrižja. Uh-huh. Jer smo na natjecanjima imali jako malo vremena za te odgovore, a to trebamo paziti na prometne znakove, pravila, semafore i na sve sudionike u prometu, pa je to bilo najteže. Uh-huh. Dobro, evo kad smo sad sve ovo prošli, mogli biste nam vi nešto reći općenito o prometnim jedinicama, dakle kako funkcioniraju te prometne jedinice, koji je njihova uloga i smisao? Pa znači u našoj školi postoji prometna grupa i ona se dijeli na sigurno u prometu. Uh-huh. U nju su uključeni učenici četvrtih i petih razreda i po godinama mogu i neki učenici šestih razreda. A školska prometna jedinica, u nju su uključeni učenici šestih, sedmih i osmih razreda. I razlika je u tome što učenici koji su uključeni u sigurno u prometu, znači svladavaju isto teorijska znanja, znači prometna pravila i propise i ovaj poligon koji je u stvari poligon spretnosti, ima svoje elemente. A školska prometna jedinica isto tako, za nju su važna prometna pravila i propisi, predavanje održava i prometna policija. I njihov poligon se sastoji od snalaženja u konkretnoj prometnoj situaciji. U školskoj prometnoj jedinici je prometna patrola koja, znači, učenici postoje dežurstva ispred škole ujutro prije jutarnje smjene i popodne prije poslijepodnevne smjene. Evo čak i vidimo kako to izgleda na nekim skupljanjima i nekim događanjima. Tako je, ovo je bilo županijsko natjecanje, jer za i školske prometne jedinice postoje natjecanje, znači školsko i županijsko, nema dalje, znači državnog i europskog natjecanja. Zbog toga što je u Republici Hrvatskoj vrlo malo po županijama školskih prometnih jedinica. Ovo natjecanje na kojem je bila naša školska prometna jedinica je znači natjecanje grada Zagreba i Zagrebačke županije i možemo se i tu pohvaliti velikim rezultatima. Znači i prošle školske godine i pretprošle školske godine je školska prometna jedinica osvojila prvo mjesto. E pa kad smo već kod prometnih jedinica, mi ćemo pogledati prilog o jednoj prometnoj jedinici u osnovnoj školi Josipa Rašića. Dakle, svojedobno smo snimili taj prilog, a sad je dobra prilika da ga pogledamo zajedno i nakon toga nastavimo razgovor. Osim policije, ako niste znali, promet mogu regulirati i učenici, no ne bilo gdje i bilo kako. Učenici Zagrebačke osnovne škole Josipa Rašića članovi su prometne grupe, a samo pred svojom školom mogu biti prometna patrola. Ovu odjeću koju nosimo i znači ovo pravo da mi tu stojimo i reguliramo promet, dala nam je policija. Na prometnoj grupi u školi učimo regulaciju prometa, predajemo učenicima znači koji su mlađi od nas o kako prelaziti zebru, kako s prvi koraci u prometu. Njihova je škola smještena uz cestu, a tu opreza nikad dosta. Zato je postavljena ova ograda, a obvezni su i ležeći policajci. No tko to još uvijek krši prometna pravila? Pješaci prelaze preko crvenog, tamo gdje uopće nema pješačkog prijelaza i vozači također. Na dan našeg snimanja prometna je patrola posjetila i stanicu za tehnički pregled. Djelatnici su odgovarali na sva pitanja i proveli učenike kroz proces registracije i tehničkog pregleda vozila.
Znači, naučili smo kako se, kako se kontroliraju svjetla, znači jačina i svjetlost, kako treba, dole kad smo išli ispod auto smo znači, naučili kako oni gledaju je li se u redu sa uljem, skočnicama, gumama, znači vozilo sasvim ispravno. I jedan savjet, u blizini ceste ponašajte se ozbiljno. Nema tog mjesta i događaja na koje trebate stići pretrčavajući cestu. Dakle, sad smo vidjeli kako to izgleda u jednoj drugoj prometnoj jedinici. Kristijana i Dora, kad usporedite dakle, vašu prometnu jedinicu i ovu koju smo vidjeli, postoje li neke sličnosti, razlike? Pa, a baš i ne. Ne? Što, sličnosti ili razlike? Pa sličnost. Nema sličnosti? Ne to, nego nema razlike. Nema, dakle, sve ono što oni rade, radite i vi. Da. Profesorice, možete nam vi također malo prokomentirati jeste li zadovoljni sa ovim prilogom, dakle kako su izgledali prometaši iz drugih škola, odnosno iz druge škole. Jesam. Evo, Kristijan će tek ove godine biti uključen u školsku prometnu jedinicu, jer je on do sada bio sigurno u prometu. Dora je osim sigurno u prometu i prošle godine bila na županijskom natjecanju školskih prometnih jedinica, tako da Dora počinje ove godine i sa prometnom patrolom. Otprilike to tako izgleda ispred naše škole, jedino što su manje prometnice, ali manje naselja. A idete li vi nekada sa svojom prometnom jedinicom izvan škole, dakle u neka istraživanja posebna, ili ste samo ograničeni na prostor oko škole? Pa prvo prostor oko škole, a postoji terenska nastava, odemo u grad, znači evo nekakav naziv te terenske nastave bi bio prometnice grada Zagreba. Pa onda spojimo ugodno s korisnim, isto tako, prošećemo gradom. I... Kristijana i Doru sam pitao kako im je bilo na europskim prvenstvima, kako je vama bilo, koja su vaša iskustva? Pa ja prošle školske godine, odnosno kada je Dora bila u Francuskoj, nisam bila na europskom natjecanju. To je bilo prvo europsko natjecanje, odnosno da naša škola sudjeluje na europskom natjecanju. Do sada mogu reći da praksa nije bila da idu učitelji, nego su s djecom išli ljudi iz HAK-a, iz odjela za preventivu. I to evo moram priznati malo neobično. Međutim, ove godine sam bila sa Kristijanom u Poljskoj. Dobili smo donaciju od Hrvatskog autokluba i od autokluba Sesvete koji nam stvarno puno pomaže u radu. Pa sam prvi put vidjela kako izgleda jedno evropsko natjecanje. U Francuskoj su sudjelovale 23 države, a ove godine u Poljskoj 20 država. Mm-hmm. Mogu evo reći da je naše državno natjecanje jako dobro organizirano. Što se tiče Francuske ne znam, ali u Poljskoj evo, trebala bi malo organizacija biti bolja. Ukratko, ne činite mi se baš posve zadovoljni sa organizacijom u Poljskoj. Dobro? Moglo bi biti bolje, uvijek može bolje. Kako se vama dvoma činite kada usporedite prometnu kulturu općenito koju ste vidjeli dakle, u Poljskoj, odnosno u Francuskoj, sa prometnom kulturom u Hrvatskoj? Jel vam se čini da postoje neke razlike? Pa u Poljskoj je skoro vrlo slično kao u Hrvatskoj. Uh-huh. Znači nema nikakvi, jednako se sudionici ponašaju u prometu, nisu nepristojni ili puno pristojni ili da ima više recimo bicikli. Pa malo su pristojni. Pristojni su u Poljskoj nego u Hrvatskoj. A na kojim primjerima se to recimo vidio? Pa oni barem ne idu kroz crveno i pješači čekaju dok ne dođe zeleno svjetlo. A kod nas to nije slučaj? A ne, kod nas većinom idu preko crvenog svjetla. Aha, opa. A nije baš tako. Dobro, evo, to je Kristijanovo iskustvo. Dora, što bi kada bi usporedila sa Francuskom zaključila? Tamo je promet puno gušće nego kod nas. Uh-huh. Imaju puno više prometnih traka, oko 5-6 na jednom kolniku. I tamo isto idu kroz crveno? Kao u Hrvatskoj? Pa nismo mi bili puno u prometu, pa nismo onda. Uh-huh. A što ti se čini, jesu li sudionici u prometu tolerantni prema biciklistima ili baš ih briga za bicikliste? Pa ono, brinu se za sebe šta će sad gledati. Profesorice, što vi kažete općenito unutar prometne kulture, koliko vozila, odnosno vozači, uvažavaju bicikliste i kako bi to trebalo izgledati? Pa mislim da nama još nedostaje prometne kulture. I pješacima i vozačima i automobila i biciklistima. Isto tako mislim da se još moramo naviknuti na bicikliste. Mislim da i u gradu Zagrebu nema ni dovoljno biciklističkih staza, pa
su biciklisti u središtu grada gdje nema biciklističkih staza, pa mislim da se nekad zapitaju tko ima prednosti, tko gdje kuda ide. Eto. Da, pa to se ja zapitam. Ali nekad s biciklom možete potegnuti i na duži put i onda se to može pretvoriti u jedan izlet, odnosno avanturu. Mi smo pripremili jednu priču gdje ćete upoznati, odnosno vidjeti takvo iskustvo. Neustrašivi biciklist Mladen Gačeša nakon uspješne i nezaboravne pustolovine, putovanja biciklom do Pekinga, na Olimpijske igre 2008. godine, sada se odlučio za novi biciklistički pothvat. Ovoga puta povod su bile 30. Olimpijske igre u Londonu. Članovi biciklističkog kluba Pedalinac pedalirali su do Londona u skupini, a kako kažu, motivacija za putovanje počivala je na idejama koje su utkane u igre. Zajedništvo, mir i snošljivost, zdrav duh te ekološka svijest. Za put su se pripremali dugo i temeljito. Ja sam godinu dana ranije cijeli put od Zagreba do Londona prošao sam. Kako ja nemam iskustava velikih sa putovanjem za veću grupu, ja sam morao naći mjesta kako ćemo mi, gdje ćemo mi spavati, kako će to sve skupa izgledati. Tako je cijela priča dobila jednu dimenziju, da su nas britanske ambasade, naše veleposlanstva na našem putu dočekivala u nekim većim gradovima na tom putovanju. Unatoč iskustvu i dobroj kondiciji, na putu dugom približno 2900 km, biciklisti su imali i odgovarajuću pratnju, koja je uključivala liječnika, servisera, te osobu koja je bila odgovorna za život u kampu. Iako se nisu susreli s ozbiljnijim problemima, zanimalo nas je koji su nedostaci, a koje prednosti putovanja na dva kotača. Moja iskustva govore da je putovanje biciklom drugačije, jer se krećete dovoljno brzo da se krećete, a opet s druge strane ne prebrzo da se mnogo toga može vidjeti. Kada se vozite biciklom, onda se upravo vozite nekakvim B cestama, nekakvim malim puteljcima, prolazite pored razno raznih, ne znam, muzeja, crkvica, restorančića ako hoćete i ovoga, možete zaista doživjeti tu neku zemlju po kojoj se vozite na jedan drugačiji način. Nakon gotovo mjesec dana života na otvorenoj cesti, naši pustolovi napokon su stigli u London. Mi smo prošli biciklom u London, uzduži poprijeko. Ja sam napravio godišnje od 200 km samo po Londonu. Nas je odmah prilikom dolaska u London, znači dan uoči otvaranja olimpijskih igara, u Westminstersku palaču pozvao Lord Michael Bates. Nama ili nekima možda poznat čovjek koji je prošle godine hodao od Atene do Londona, bio je gost ovdje u Zagrebu u promicanju te neke, kaže, Olympic Truce ili nekakve priče o toleranciji i tako dalje za vrijeme trajanja olimpijskih igara. Možda nakon ove priče dobijete ideju za putovanje biciklom ili barem da nabavite bicikl za vožnju gradom. Evo što savjetuju pedalinci. Pozivam ih sve da koriste bicikl što je to moguće više sukladno mogućnostima i onime što Zagreb u ovom trenutku nudi. Pozivam i sve ostale sudionike u prometu na toleranciju, i pješake, i vozače automobila, i da budu spremni nekad i na neki kompromis. Da, tako to izgleda na dužim putovanjima biciklom. A sada ću pitati Kristijana. Kristijane, jesi li razmišljao kada ovako nećemo? Bili otišao negdje na veliku turu biciklom? Pa možda i bi. Dobro, a kada? Za koliko godina? Pa za dok budem imao oko 25-30 godina. Tako misliš, možda ti je to malo i previše, možda nećeš biti u punoj snazi. Hoću, bit ću. Bićeš, dobro. A kako tebi to sada iz sadašnje perspektive izgleda, recimo, tako putovanje biciklom na neku veliku avantu? Pa to treba jako dobro isplanirati, organizirati. A kamo bi ti išao kada bi mogao, odnosno jednog dana kada ćeš ići? Pa na primjer u Derventu, Sarajevu. A zašto baš tamo? Ne znam. Ne, rekao si pod prilogom zbog ćevapa, ali to sad nisi htio reći kada nas svi čuju. Dobro, u svakom slučaju zbog ćevapa. Dora, što bi ti preporučila svojim vršnjacima koji se voze na biciklu ili će se tek početi voziti? Nekoliko savjeta za kraj. Pa ne znam, da uvijek imaju kacigu, ako im trebaju štitnici, kad se voze po noći da provjere svjetla prije vožnje i da imaju reflektirajući prsluk. Učiteljice, imate pravo na jednu rečenicu, ali doslovno jednu rečenicu. Pa evo, pozivam da se što više djece uključi u prometnu grupu u svojim školama i ovom prilikom se zahvaljujem našoj ravnateljici što ima sluha za nas i što nas podržava u radu. Hvala vama na sudjelovanju u školskom satu. Želim vam puno uspjeha u svim vašim aktivnostima i sigurnosti u prometu. Ne znam jeste li kad biciklom skočili.